Sve je krenulo dolaskom na studentski radio, tamo sam počela zagovarati neke stvari za koje sam mislila da medijski prostori trebaju progovarati i tako sam krenula u prosvjede Mladih za klimu u Rijeci i to je bio neki prvi korak kad sam shvatila da putem medija mogu utjecati na druge i osvijestiti ljude. Prvi prosvjedi su me spojili s nekim aktivistima u Hrvatskoj i diljem svijeta i tako sam pokrenula razmjenu odjeće i počela promovirati zero waste način života i nekako sam shvatila da ta promjena mora doći od mene same i da svojim primjerom i svojim ponašanjem mogu osvijestiti druge ljude. Zaključila sam da kao glumica mogu putem performansa i nekih kazališnih predstava razviti neku strategiju kako doprijeti do ljudi i na jedan indirektan način prenijeti im poruku. Društvene mreže i koristim da mogu šerati, a šerati znači da mogu lako poslati svijetu poruku o nečemu jer mislim da je ta poruka bitna. Mislim da mi je taj aktivizam došao nekako iz kućnog odgoja. Mama je doma uvijek reciklirala, imala je svoj komposter, svoj vrt, borila se za prava oko ekologije i valjda iz te ekologije koja je i meni bila osviještena došao aktivizam i bunt da se dosta i drugih stvari treba mijenjati. Meni nema ništa ljepše nego kad mi netko od poznanika dođe i kaže da je zbog neke moje akcije ili poruke počeo reciklirati doma ili da naprosto više ne koristi plastične čaše i slamke. Tako da mi je cilj nastaviti ići u tom smjeru i nastaviti iskorištavati medijski prostor jer mislim da je to ključna točka preko koje mogu komunicirati.